Posljednjih 20 ili 30 godina uočili smo značajno povećanje broja ljudi koji imaju problema sa prekomjernom tjelesnom težinom ili pretilosti. Pretilost i prekomjerna tjelesna težina uzrokuju brojne metaboličke komplikacije. Zašto nam se isplati uložiti toliki napor u reguliranju tjelesne težine? Prekomjerna tjelesna težina povećava opterećenje na rad srca i može dodatno uzrokovati hipertenziju. A poznato je kako je hipertenzija značajan rizični čimbenik u razvoju kardiovaskularnih bolesti. Regulirati i uspostaviti idealnu tjelesnu težinu nije nimalo lagani zadatak, ali nije niti neizvediv. Treba samo biti ustrajan u svojem cilju i izdržati do kraja, jer rezultati će dati savršenu sreću. Iznimno je važno pokušati promijeniti životne navike i usvojiti zdravi životni stil. Jedino tako možemo postići dugoročne povoljne promjene na cjelokupno zdravlje. Pritom treba imati na umu da je to proces koji zahtjeva puno discipline, puno volje i ustrajnosti i ponekad su nekakvi neuspjeli pokušaji očekivani i potpuno normalni. To ne znači da ne trebamo ostati ustrajni i puni volje. Zašto uopće ulažemo toliki napor u regulaciju tjelesne težine? Jer ćemo gubljenjem viška kilograma i održavanjem idealne tjelesne težine biti sretniji i duže živjeti.